Dalmar dobila je 20-godišnju koncesiju za uzgoj 50 tona bijele ribe, lubina i orade na području Ravskog kanala, točnije na lokaciji Velo Žalo ispod mjesta Luka na Dugom otoku. Sada žele povećati kapacitet uzgoja na 630 tona, za što im treba nova koncesija. To je zahtijevalo izradu studije utjecaja na okoliš koju su stručnjaci ocijenili valjanom. Nakon toga Ministarstva ribarstva i mora dala su suglasnost za dodjelu koncesije, a Dalmar je dobio i lokacijsku dozvolu. I tada su se Ravljani pobunili, što je rezultiralo skidanjem prijedloga o dodjeli koncesije s dnevnog reda županijskog poglavarstva. Stotinjak stanovnika Rave štiti svoje interese i smatra kako će novi kavezi narušiti kvalitetu života na otoku. Te plovne kanale onečišćuju, zagađuju, utječu na prirodni sklad, ljepotu ovoga Ravskog kanala, što je naš jedini adut koji možemo ponuditi kao turističku ponudu našega mjesta, našega cjelokupnog otoka. Radi se o ribogojilištu koje se nalazi u Ravskom kanalu, a Ravljane nije niko pita. Nije samo stvar u tome da će se možda ekološki, da će se zagaditi podmorje, nego ako ste pogledali, taj Ravski kanal je bio kao park prirode čist, lijep je za vidjeti, a sad će to biti, mogu reći, unakaženo sa kavezima. Mi smo zapravo svi protiv tih kaveza, nismo protiv novih radnih mjesta, ali želimo da Rava ostane ono što je nekad bila, ne zaostala, nego jednostavno prirodna. Tvrtku Dalmar ovo proširenje posla koštalo bi 1.600.000 eura. Uz to studijom su se obvezali na troškove monitoringa od 250.000 kuna godišnje. Na taj bi se način stalno pratio utjecaj uzgajališta na okoliš. Osim toga, kavezi se nalaze na samo 120 metara od Dugog otoka, a od Rave su udaljeni čak 2 kilometra. Ovim proširenjem otvorilo bi se i 20-ak novih radnih mjesta. No Mavar poručuje kako Ravljani za ta radna mjesta nisu zainteresirani. Nadalje, razvoj marikulture od velike je važnosti za Zadarsku županiju, a podržava ga i ministarstvo. Stoga nikome nije jasno iz kojeg razloga županija čeka s izdavanjem koncesije. To znači puno za našu županiju, to znači dodatno zapošljavanje ljudi, to znači dodatni prihodi i za županiju i za jedinice lokalne samouprave. Nakon dodatnih konzultacija mi ćemo morati svoj stav donijeti. Sad kakav će biti, ja sad točno ne znam, i da li po meni bi trebalo ovdje ići na jedno kompromisno rješenje da pomorsko dobro za koncesioniranje bude u funkciji razvoja, ali naravno da i mještani budu zadovoljni, želimo raditi nešto što ne bi bilo na zadovoljstvo mještana. Pozitivno ocjenjena studija utjecaja na okoliš, stalno praćenje rada i uzgoja, velika ulaganja tvrtke, razvoj marikulture, nova radna mjesta, to su pozitivne činjenice koje idu u prilog Dalmaru, a negativnih, kako doznajemo od nadležnih, i nema. Problem su jedino Ravljani koji uporno odbijaju nove kaveze i poručuju kako će se boriti do kraja. Ako i ne uspiju i Dalmar dobije koncesiju, barem se, kažu, čuo i njihov glas. Najnovije cijene energenata u Hrvatskoj